djelaš. To je zapravo, to je nešto što sam zapravo najviše dobio od njega. Mogu sve škole na svijetu završiti, ali to je najveća škola, da djelaš i srce i da se daš maksimum da izraš. Tako da po tom pitanju mi je neizvršan izvoj i bit će mi do kraja su treći puta. Ja ti što kažem, ja ću se truditi maksimum da pogledam svoje pjesme u kasnijoj karijeri, da dajem svoje srce kao moj otac, to ja po tom imam se. I nikad nije zaboravio svoje skoplje, iz njega je donio tu svoju genijalnu muzikalnost, ali je postao pravi Zagrepčanin i jednog valije velikana. On se nije uklopio u grad, on je dotirao do toga da grad predstavlja. Osobno sam na nizu albuma s Parnim Valjkom, da tako kažemo, involved, umiješan, jel? Ali posebno u jednom periodu kad su bili hrabri i Valjak, i Aki, Kus, recimo poslije albuma Buđenje, koji je tolike porine nabrao, trebalo se odlučiti na onaj koncept ZKM, potpuni obrat. Kakav bi bio na Bini, takav bi bio i među ljudima, uvijek davao 100% i sve od sebe. A oni koji ga znaju bolje nego ja kažu da je vjerojatno bio najbolji čovjek kojeg su upoznali u životu. Umjetnici su uvijek emotivci, to vam je tako. A emocija ima svakakvih i lijepih i ružnih i veselih, tužnih i gorkih i slatkih svega, a svaka ostavi neku boru na srcu. U njegovom slučaju čovjek koji je prešao toliku emotivnu kilometražu tijekom svog vijeka, vjerojatno nešto što prosječan čovjek ne bi prošao za 300 godina, to je nažalost moralo ostaviti traga i na njegovom srcu. Malo mi je nestvarno da danas ovdje nismo da bih slušali Parnog Valjka, nego da pričamo o prošlom svršenom vremenu. Ali evo, prije tjedan dana su stvari bile drukčije. Danas se, nažalost, opraštamo velikog pjevača, velikog frontmena, larger than life persone na stage-u, pripovjedača i čovjeka koji je ispričao sve naše životne priče, ali najbitnije od svega, praštamo se od velikog čovjeka i nadam se da smo nešto svi ovime naučili i da će se barem jednom u sljedećih 500 godina pojaviti neko ko će u 75 kila pune pozitive i ljubavi to znati također i prenijeti. Moje iskreno žao, češće obitelji i jednom.